Glavni državni odvjetnik Ivan Turudić danas je u Hrvatskom saboru podnio izvještaj, prilika za raspravu i za pitanja zastupnika koja nisu bila nužno vezana samo za izvještaj, nego i za sve ono što su smatrali važnim, a čega možda u izvještaju nije ni bilo. Pa se raspravljalo i o borbi protiv korupcije, raspravljalo se o ustavnim i neustavnim pozdravima, raspravljalo se o sumnji za krađu izbora u nekoliko hrvatskih županija na upravo održanim lokalnim izborima, raspravljalo se i o tome krade li i tko kome predmete. Za početak fokus je bio na europskim javnim tužiteljima, odnosno na EPO-u. Oporba inzistira na tome da je Turudić uzeo predmete europskim javnim tužiteljima, postavljaju pitanje ponovno takozvanog sukoba nadležnosti i iznose sumnju da državni odvjetnik Turudić nastoji u nekim situacijama možda čak i utjecati na smjer u kojem će se predmeti kretati. Prije svega je zastupnike zanimao slučaj Beroš. Hrvatski građani više vjeruju EPO-u nego DORH-u. Imaju dojam da EPO reagira brzo i da štiti svaki euro, svaki cent europskog pa i hrvatskog proračunskog novca, dok s druge strane za DORH smatra da štiti politički vrh i da ne štiti dovoljno njihove interese i njihov novac u proračunu. Kada govorimo o tome, onda u prilog tome ide i činjenica da ste vi zapravo EPO-u uzeli slučaj Beroš, jednu od najkontroverznijih, najbrutalnijih afera koja se dogodila u hrvatskoj povijesti jer se od bolesnih ljudi otimao novac. Vi si uzimate za pravo da kažete što je to percepcija hrvatskih građana. Ja imam sasvim drugčiju. Ja imam sasvim drugčije podatke i moji su podaci da građani više vjeruju DORH-u nego u EPO-u, ako nekomu treba uopće više vjerovati, ne znam što to znači. Dakle, postoji vaša riječ, postoji moja riječ. Ja poštujem vašu impresiju da tako smatrate. Što se tiče EPO-a, krećete sa krivim podacima. Nisu mi ništa uzeli EPO-u. Ja sam odlučio kao glavni državni odvjetnik u sukobu nadležnosti, kao što to odlučuje glavni državni odvjetnik u 17-ak zemalja Europske unije. Ja bih voljela da se vi i djelima, a ne samo riječima, emancipirate od tog istog HDZ-a. Jer protiv vas zapravo govore, odnosno ne govore djela. 3 dokaza. Beroš, 1. Oteli ste njegov slučaj EPO-u. 2. Šarić, gradonačelnik i naš bivši zastupnik koji je dao ostavku 4 dana prije nego što je uhićen. 3. Škorić, HDZ-ovac, bivši šef uprave Hrvatskih cesta, također dao ostavku 3 dana prije nego li je uhićen. Znate, to nije slučajnost, nego obrazac koji upravo negira vašu emancipiranost od HDZ-a, jer sve izgleda, ne izgleda, nego zapravo jest napravljeno tako da se ovi HDZ-ovci očiste prije nego što to postane PR-ovski opasno, a da vi radite svoj posao. Pa vas ja pitam, vjerujete vi u slučajnosti? U Djeda Mraza, Zubić Vilu? Ili ipak niste tako emancipirani od HDZ-a kao što to govorite? Hvala vam lijepa. Ništa ja nisam uzeo EPO-u, to sam rekao već 10 puta, ali vama ne treba istina, vama treba vaša percepcija. Dakle, sve što je bilo u predmetu na koji se referirate, ni jedan zarez nije izostavljen. Optužno vijeće je zakazano za 26.9. ove godine u tom predmetu. Dakle, to je predmet koji je završio za 7 mjeseci. Za tako veliki predmet, 10 mjeseci, pardon. Što se tiče ova 2 predmeta, postupci su vođeni u odnosu na saborskog zastupnika i djelatnika javnog poduzeća 2-3 godine prije toga. U odnosu na jednog je podignuta optužnica, slušajte pažljivo ako vas zanima, a odnosno na drugog je proširena istraga. Nije ovo prvi put da ne tako suptilno nama ovdje prijetite. Citirali ste nam članak 6 Zakona o odvjetništvu, ali pročitajte si članak 81 Ustava. Vi ste birani ovdje u Hrvatskom saboru i između ostalog ima razlog zašto ovom saboru podnosite izvješće. Nemojte to raditi. Kolegice Lugarić, kao predsjedavatelj vas moram pitati na koji način je da glavni državni odvjetnik prijetio nekome? Rekla sam da je ne tako suptilno prijetio, nam je u uvodnom izlaganju rekao da pazimo što govorimo.
Nikola Grmoja traži odgovornost za one koji su godinama držali u ladici slučaj Žalac, isti onaj slučaj koji je nakon što su ga preuzeli europski javni tužitelji završio nizom priznanja nekadašnje Plenkovićeve ministrice Gabrijele Žalac. S druge strane, Daliju Orešković zanima hoće li se i kada ustanoviti odgovornost onih zbog kojih je vještačenje u slučaju Veliki Agrokor palo, pa se moralo ponavljati, odnosno onih zbog kojih smo danas, 8 godina od trenutka kada je policija upala u Kulmerove dvore, u situaciji da čekamo potvrđivanje optužnice u slučaju Veliki Agrokor. Podsjetimo, taj slučaj ima niz implikacija jer je bio i jedan od argumenata za sklapanje nagodbe u slučaju Agrokor, nagodbe nakon koje je niknula Fortenova, nagodbe zbog koje i danas mnogi izražavaju nezadovoljstvo tvrdeći da nije postavljena pravedno. U vašem izvješću nema ni riječi o tome kako su, službene osobe u DORH-u zbog neodgovornosti, zbog propusta napravili jedan ogroman problem, a to je da je predmet Žalac se kiselio u ladicama DORH-a dok ga nije aktivirao Ured europskog tužitelja. I mene sad zanima jesu li te osobe na bilo kakav način odgovarale s obzirom da su propustili postupati po dokazima u kriminalu, ministrice u vladi, u Plenkovićevoj vladi Gabrijele Žalac, jer sada je sasvim jasno da je tu bilo itekako dokaza za postupanje. Već sam vam čitao članak, ili sam prezentirao članak 8, da državni odvjetnik ne može odgovarati za mišljenje u davanju državno-odvjetničke odluke. Nadležno državno odvjetništvo je smatralo da ne postoji osnovana sumnja da je dotična osoba počinila kazneno djelo i takvu je odluku donijela. Kaznenu prijavu protiv 15 okrivljenika u slučaju Agrokora podignula privremena uprava koju je postavila državna vlast i to nakon što je HDZ-ova većina izglasala Zakon o Agrokoru protiv kojeg je bila kompletna stručna javnost, što znači da taj slučaj itekako ima obilježja političkog procesa, a ne samo pravnog. Stoga vam ponovno postavljam pitanje koje sam jučer postavila na Odboru za pravosuđe. Vi ste rekli da je nastupila zastara za odgovorne u DORH-u za propalo vještačenje. Mene zanima hoćete li sada u replici ili se kasnije javiti za dodatnih 5 minuta pa pojasniti javnosti što se to dogodilo i kako to da smo došli na 9 okrivljenika manje, odnosno zašto su početne optužnice bile neutemeljeno podignute? Pogotovo ne mogu obrazlagati zašto je sada 9 optuženih, bilo je 15 optuženih. Pa zato što je tako stanje spisa. Što se tiče vašeg opetovnog pozivanja na odgovornost aktera tog predmeta, pa onda treba po sve iskrivljenom shvaćanju procesuirati i suce Županijskog suda u Zagrebu koji su donijeli prvostupanjsku odluku da je to vještačenje famozno koje pričate bilo zakonito. Valjda bi vi trebali biti i Vrhovni sud i glavni državni odvjetnik i sve koji će odlučivati što je zakonito, što je nije. Predsjednica Saborskog povjerenstva za praćenje borbe protiv korupcije SDP-ova Mirela Ahmetović pitala je Turudića zašto izbjegava dolaziti na sjednice tijela koje ona vodi, smatrajući da je to također na neki način poruka saborskim zastupnicima. Baš zbog borbe protiv korupcije je ovaj Sabor osnovao Nacionalno vijeće kojemu jest zadaća boriti se da spriječi korupciju. I evo, svi glavni državni odvjetnici, počevši od Bajića, Cvitana, Jelenića, Šipek su se uvijek odazivali na sjednice tog Nacionalnog vijeća kako bi doprinijeli zapravo upravo toj borbi protiv korupcije. Vi ste malo prije te svoje prethodnike, ako sam dobro shvatila, nazvali potrčcima. Dakle, vi ste se emancipirali od politike za razliku od nekih. Pa mene zanima da li zbog toga ne dolazite na antikorupcijsko vijeće i ne možete poslati niti jednog od 700-tinjak vaših zamjenika da budu prisutni kada to trebaju biti ili to je to vaš jednostavno odnos prema ovom visokom domu? Hvala vam, kolegice Ahmetović. Piše da mora doći i više piše da je dužan dati podatke koje vi tražite. Mi vam u tome uredno odgovaramo. Dakle, nisam dužan dolaziti, a pogotovo nisam dužan dolaziti na vaše političke eskapade na sjednicama antikorupcijskog vijeća. Gdje ste me prozivali? Ima jedna izreka, kaže ljubav je slijepa,
prijateljstvo se trudi da ništa ne vidi. Što povezuje Josipu Rimac i ministra Butkovića? Barem dvije stvari. Jedna je zapošljavanje u IGH, a druga je prijateljstvo s Ivanom Turudićem. Ministar Butković u poruci Josipi Rimac napisao da je riješio zaposlenje njezinog prijatelja u privatnoj firmi s kojom njezino ministarstvo često surađuje. Također znamo da ste vi viđani na večerama sa ministrom Butkovićem već prije par godina. To je ministar koji očito toliko često radi takve stvari da kaže da se ove specifične korespondencije čak ni ne sjeća. Možemo li zaključiti da za frendove ne postoji trgovina utjecajem ili možemo očekivati još neke večere umjesto postupaka? Dakle, neće. Odgovor je ne na vaše pitanje, nego na vašu zlonamjernu konstataciju. Zastupnici vladajuće koalicije bili su mnogo blaži prema radu Ivana Turudića, dapače u svojim su se replikama uglavnom osvrtali na ono što smatraju pozitivnim u radu Državnog odvjetništva pod vodstvom Ivana Turudića. Pa je tako glavni državni odvjetnik dobio priliku demantirati sumnju u to da postoji politički tajming vezan uz neke slučajeve koje je pokrenulo Državno odvjetništvo otkako mu je on na čelu, a zastupnica Majda Burić pohvalila ga je i zbog časopisa DOR koje je pokrenulo Državno odvjetništvo. Riječ je o časopisu čiji je glavni urednik sam Turudić. Sveučilišna profesorica Zlata Đurđević javno ga je prozvala zbog toga, prije svega zato što smatra da nema znanstvene kvalifikacije biti urednik ovakvog časopisa, ali i zbog toga što smatra da je u sukobu interesa, budući da je u isto vrijeme i glavni urednik časopisa, ali i direktno nadređeni svojim pomoćnicima koji bi trebali objavljivati stručne radove u tom časopisu. Pitanje je koliko objektivno i kritički, na primjer, se može pisati u časopisu koji uređuje vaš direktno nadređeni. A kad smo već kod časopisa DOR, sjetimo se i da je na samom početku na popisu ljudi koji čine urednički savjet osvanulo i nekoliko imena koja očito nisu trebala biti tu, jer su nakon toga ti ljudi javno poručivali da ih nitko nije pitao, a njihova imena su zatim i nestala sa popisa uredničkog savjeta. Više od 14.000 optužnica i više od 10.000 završenih istraga jasno govori da to nije rad za bilo koju stranku, nego je to rad u interesu Republike Hrvatske. Moje je pitanje, možete li reći koji su slučajevi najbolji dokaz da nema povlaštenih? Hvala lijepa. Izvolite odgovor. Hvala. Zamislite da je prošli tjedan USKOK imao veliku akciju u Hrvatskim šumama. Po nekoj prirodi stvari to je državno poduzeće i to bi trebalo biti poduzeće kojim upravlja HDZ. Nitko od zastupnika nije upozorio na neprimjeren tajming. Zamislite, 3 dana prije saborske rasprave u izvješću glavnog državnog odvjetnika se provodi tako velika akcija u kojoj su involvirani predstavnici ili članovi, ja nemam pojma, Hrvatske demokratske zajednice. Državno odvjetništvo otvara razgovor. Mislim da je to jako dobro, jako pozitivno što ste otvoreni prema medijima, prema javnosti. Drago mi je što ste pokrenuli i mrežni časopis i vjerujem da će on doprinijeti i povećanju kulture pravne pismenosti, posebice nekih naših kolega u Saboru. Časopisa D sa 2 or dugujem, jučer nije mi dao predsjednik odbora dovršiti misao. Švicarska i Njemačka imaju isti takav časopis i Sjedinjene Američke Države. Mi smo dakle u krugu vrlo respektabilnih zemalja. Saborske zastupnike muči i regularnost izbora u Hrvatskoj. SDP-ovci traži da se rasvijetle sve okolnosti izbora u Varaždinskoj županiji. Suverenisti smatraju da postoje neupitni dokazi o tome da se u Vukovarsko-srijemskoj županiji pokušalo kupovati glasove. Na nedavnim lokalnim izborima za Varaždinsku župana utvrđene su ogromne nepravilnosti. A u svom izdvojenom mišljenju Ustavni sudac Andrej Abramović
Jasno je istaknuo da su na izborima u Varaždinskoj županiji su se događala neobično golema odstupanja i očite nepravilnosti, a pogotovo na 2 biračka mjesta romske nacionalne manjine u Cestici i Petrijancu, na kojima smo svjedočili rezultatima koji vrijeđaju naš zdrav razum. HDZ-ov Anđelko Stričak je od 0 glasova u prvom krugu došao do svih 89 u drugom, dok su u Petrijancu izlaznosti rasle po 8 puta i svi glasovi su praktično išli istom HDZ-ovom kandidatu. Sudac Abramović je jasno upozorio da to upućuje na kupovinu glasova. Ovo vaše, prije svega, istupanje je i nezadovoljstvo nečim drugim potaknuto, znači optužnicom protiv varaždinskog gradonačelnika koji je prema svojim riječima oženio poduzetnika za adaptaciju stana. Kolega Kaniški, zaista kad nas HDZ, koji je osuđen pravomoćno, optužuje za bilo kakvu korupciju... Članak morate reći. Članak 238. Za nekoga, pogotovo gradonačelnika koji je radio za opće dobro. I fino ste mu smjestili, kao što smještate, pogotovo na čelu s vašim županom, policajcom, koji samo gleda na koji način će sa lažnim kaznenim prijavama uspjeti doći do nas da nas sve pohapsite. To je vaš način rada u Varaždinskoj županiji. Kolega Markoviću, malo pretjerujete. Vi se referirate na jedno izdvojeno mišljenje suca Ustavnog suda. Ustavni sud ima 11 članova i znači 10 drugi su smatrali da je sve bilo u redu. Ne znam je li uloženo sigurno pravno sredstvo ako je sudac Ustavnog suda jedan izdvojio svoje mišljenje. Izvolite, podnesite kaznenu prijavu pa ćemo vidjeti. Znači, mi podnosimo tužbu u Europskom sudu za ljudska prava jer nam je to jedino što nam je preostalo, jer je Ustavni sud 7-6, kao i svim ovim ključnim odlukama otišao na HDZ-ovu stranu, pa ćemo koristiti one mehanizme koje jedino imamo, a to je Europski sud za ljudska prava. I da, usput ćemo podnijeti i tužbu, makar ste vi to mogli komotno i sami po službenoj dužnosti, ne da vam netko to mora prijaviti. Konkretno pitanje, vjerujem da ste upoznati, a to je taj slučaj u gradu Vukovaru, egzaktno kršenje članka 333 Kaznenog zakona. Slučaj je otvoren već više od 3 mjeseca. Nitko od ekipe koja je sudjelovala u kupovini glasova, ja odgovorno tvrdim da je sudjelovala u kupovini glasova, imamo nekolicinu svjedoka s područja grada Vukovara, nije ni dan danas ispitan niti glavni osumnjičenik. Zašto se nije nastavilo dalje s tim predmetom, odnosno gdje je stao taj predmet? Predmet je otvoren na Općinskom državnom odvjetništvu. Bojim se da je netko vršio pritisak na to državno odvjetništvo. Nije bilo kaznene prijave, uopće niste ni vi, nitko nije podnio kaznenu prijavu. Bio je jedan članak u novinama na koji smo reagirali, naložili smo provođenje izvida. Izvidi su tajni, ne mogu vam o njima govoriti. Nakon izbora nije upotrebljeno niti pravno sredstvo upućeno koje bi trebalo biti upućeno Ustavnom sudu. Zaključno, provode se izvidi, vidjet ćemo šta će nam ti izvidi donesti. Ovo je samo dio onoga što smo mogli čuti u replikama saborskih zastupnika upućenih glavnom državnom odvjetniku. U trenutku dok ovo snimamo, saborska rasprava o ovoj temi, međutim trajat će još satima i vjerujem da će se u njoj otvoriti i mnoga druga pitanja vezana za pravosuđe u Republici Hrvatskoj. Zanima li vas? Pozivam vas da ih proučite na YouTube kanalu Hrvatskog sabora.